Da li muž i sve krvi imaju pravo od mene zahtijevati i očekivati da kuham mome djeveru koji živi s nama u kući? Dugo sam u braku i sve ove godine moja svekrva svakodnevno svoju djecu okuplja kod mene na ručak i ne pita uopće da li mi je to naporno, a moj muž ne poduzima ništa po tom pitanju. Tako dalje. Ženi to nije obaveza, ostaje pitanje kako to riješiti. Najbolje to može riješiti njen muž. Jer žena je tu tuinka u toj kući i ona ako to odbije nastaće sigurno veliki problemi, ali to može ona dogovoriti sa svojim mužem pa da on to prelomi i da on to pojasni. Da li će on to uraditi ili neće, u većini slučajeva 95% ljudi to ne urade, jer jednostavno to je nešto što traje, teško je to promijeniti. Ostaje da ova sestra, ako hoće da sabura, da se strpi, da razgovara sa svojim mužem, da mu ukaže da je to greška, da to nije njena obaveza i da ima on obavezu i pravo moralnu da skrene pažnju svojoj majci i svome bratu na pogrešnu praksu.